Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gledate Budnicu, prvu emisiju u novoj sezoni. Večeras uz matičnu osječku televiziju Budnicu mogu gledati gledatelji Mreža TV Zagreb, kompletna regija, Mreža TV Split, Dijadora Zadar, a u narednim danima Budnicu će i Slavonsko-brodska televizija, ispričavam se našoj dragoj Slavonsko-brodskoj televiziji koja nas je gledala i pratila u prvom razdoblju našeg emitiranja. U narednom razdoblju, upravo su pregovori u završnici, gledat će nas i gledatelji na cijelom području Bosne i Hercegovine preko Hrvatske radio televizije Herceg Bosne, a očekujemo i završetak, uspješan završetak dogovora za Dubrovačku televiziju. Prema tome, ovo je nacionalna emisija, takvi će biti gosti, takvi će biti teme. Budnica će opravdati svoje ime, svoj motiv, svoj cilj. Večeras je s nama poseban čovjek, poseban gost, dakle ravnatelj instituta Ivo Pilar, znanstvenog instituta Ivo Pilar u Zagrebu, profesor dr. Željko Holjevac. Dobro večer, Željko. Dobro večer. Mnogi će vjerojatno očekivati, tražiti da i tražili bi da u večerašnjoj emisiji s obzirom na aktualne teme, galamu oko korupcije, nesretnog Dragana Kovačevića i slične ekipe iz takozvanog kluba elitnih korupcionaša, da nakon galame oko srpsko-hrvatskih odnosa, rasprava oko potresa u Zagrebu, odnosno zakona, čitavog niza dodatnih tema, pa eskapada različitih ljudi sa ljevice i desnice, zapravo prilagodimo svoju emisiju i svoj razgovor njima. Upravo pozivajući vas, htio sam da nametnemo ozbiljan pristup temama kakav je odgovara vašem znanstvenom profilu i profilu, dakle, ravnatelja instituta Ivo Pilar. Idemo na srpsko-hrvatske odnose, idemo zaviriti ispod površine. Što uvjetuje zapravo današnje odnose, što uvjetuje tu jednu strast koja se vidi u svakodnevnom, dakle javnom, političkom općenju, komunikacijskom dijelu. Jesu li ti odnosi nerješivi, gdje su započeli, kako ih detektirati? Da vidimo gdje su uzroci tih hrvatsko-srpskih odnosa, gdje se nalazi zapravo to uzročno polazište današnjih hrvatsko-srpskih političkih odnosa? Pa gledajte, uzročno polazište se svakako nalazi u povijesti Hrvata i Srba. Poglavito od razdoblja ranoga novoga vijeka, kada Srbi i Vlasi i ostali dolaze u značajnom broju na područje tadašnjeg Hrvatskog kraljevstva, najprije u zajednici s Ugarskom, a onda tada već i u Habsburškoj monarhiji, kada se naseljavaju pretežno na području koje se organizira kao vojna krajina, obrambeni bedem, koji je trebao i na kraju uspio spriječiti daljnji prodor Turaka Osmanlija u Srednju Europu i dalje, a onda naravno i kasnije u 19. stoljeću kroz nacionalno-integracijske procese, kada su se interesi jednog i drugoga naroda koji se konstituiraju kao moderne nacije ponekad bili podudarni, ali vrlo često su bili i opterećeni različitim sučeljavanjima. A o 20. stoljeću da i ne govorimo i svemu onome što se tada događalo. Na području, u hrvatskom javnom diskursu, prije svega u medijskom spektru, dakle, ali iskreno nerijetko i na političkom, pa nažalost i na jednom dijelu i tog znanstvenog aktivizma, ako ga mogu tako nazvati, dakle, gdje se znanost na neki način, možda je grubo reći, prostituira u javnom sučeljavanju određenih stvari, zagovaranju ideoloških, političkih i nekih drugih pozicija, dominiraju dosta površne teme. Ja imam nekad dojam, slušajući razvoj stvari i političkih prepucavanja u Hrvatskoj, da smo mi na neki način hrvatski narod općenito i Hrvatska Republika Hrvatska danas opkoljeni nekakvim opasnim srpstvom. Da nemamo izgleda. Tu se stalno spominju memorandumi prvi, drugi, treći, četvrti, čak čujem, vidio sam neki dan i memorandum 5. Stalno se nameće dominacija Sanua, nekakvih, ne znam, nija povijesnih ciljeva, programskih platformi i svega ostaloga. I stječe se dojam da je hrvatska pamet, hrvatsko znanje zapravo u defanzivi, da ga zapravo i nema u tome svemu. Je li Hrvatska ima spremne, to ćete vi naravno večeras potvrditi i pokazati, je li ima dovoljno pameti, znanja i odlučnosti zapravo da nametne svoj pristup tim stvarima i na neki način definira, jasno definira odnose koji u ovom trenutku opredeljuju hrvatski narod, njegovo ponašanje prema Srbima, dakle ne samo u Hrvatskoj, nego u Bosni i Hercegovini i općenito u Srbiji. Imamo li dovoljno znanja, pameti i koncentracije da zapravo potisnemo te mitove o memorandumima i svem ostalome?
Pa naravno da imamo. Uz čitav niz sveučilišta postoji 25 javnih instituta u Hrvatskoj koji se bave, dakle, različitim područjima znanosti. Institut koji ja predstavljam večeras je institut specijaliziran za društvene, dijelom i humanističke znanosti, i tu je jedna ozbiljna koncentracija znanstvenog kadra, kadra koji ima znanje, koji ima iskustvo, koji ima na kraju krajeva i dobru volju da formulira znanstvena polazišta. Onda znanstvena polazišta mogu da kako pripomoći široj javnosti i ukupnoj državi u boljem razumijevanju takvih važnih pitanja i u kreiranju javnih politika i pristupa prema njima. Dakle, okosnica svega je znanost. Mi govorimo da smo društvo znanja, ali to svakako treba onda i konkretno pokazati. Može li se pretvoriti to znanje, dakle, te institute o kojima govorimo, znanstvenike koje imamo, može li se to pretvoriti kako u državne politike? O tom se radi. Imam nekad dojam da je tu postoji veliki raspon, dakle, između definicija i načina državnih pripremanja državnih politika i političkih odluka, i da tu postoji jedna praznina gdje upadaju upravo te priče o nekakvoj srpskoj nadmoćni, sanu, memorandumima, svem ostalom, da ljudi zato imaju dojam da naše znanje ne vrijedi onoliko koliko vrijedi takozvano neprijateljsko znanje. Pa gledajte, u demokraciji svatko može reći što hoće i napisati što hoće, i o ozbiljnim temama mogu razgovarati stručnjaci i laici. A koji puta znanstvene institucije i njihovi ljudi koji pišu ozbiljne knjige, studije, rasprave i članke nisu toliko prisutni u javnosti? To vam je vrlo često samo zatajni rad. Konkretno u povijesti vi morate mjesece i mjesece provesti u arhivskom istraživanju da bi pronašli neki novi argument i neku novu spoznaju koju onda možete, ako treba, i u javnost diseminirati, ali na način da je možete braniti. To je posve drugačije od toga da se, rekao bih, popabirči nekoliko općih mjesta koje se vrte u javnom diskursu i da se onda sa time ide u javnost, a da se zapravo ne pronikne u dubinu i u suštinu stvari. Zanimljivo, vi ste ravnatelj instituta koji se zove Ivo Pilar. On je utemeljen 90. i 91. godine, zapravo paralelno s uspostavom nezavisne, odnosno suvremene Republike Hrvatske, obnovom hrvatske državnosti. Ivo Pilar nije bilo tko. To je dosta ovako potisnuto ime, barem njegova literatura, njegova, dakle, možda i najznačajnija knjiga Južnoslavensko pitanje, koje se upravo bavi razvojem tih pravoslavno-katoličkih, srpsko-hrvatskih odnosa na područjima, dakle, Bosne i Hercegovine prije svega, ali onda, dakle, u sudaru tih stvari. Koliko vas kao povjesničara zapravo inspirira zapravo ta činjenica i pozicija da ste ravnatelj takvog instituta, i koliko je Ivo Pilar bitan za današnje sagledavanje odnosa? Ajde, dajte da to isto ne preskočimo, dakle, da se osvrnemo u par rečenica na to. Pa gledajte, institut Ivo Pilar je osnovan u studenom 1991. dakle, u jeku Domovinskog rata. Sljedeće godine 30 godina instituta, možemo reći 30 godina Hrvatske države, jer je Republika Hrvatska 1991. proglasila svoju nezavisnost i sljedeće godine bila međunarodno priznata. I ovo je, čini mi se, jedini javni institut od 25 u Hrvatskoj koji je osnovan u modernoj, samostalnoj, suvremenoj Republici Hrvatskoj. Ostali su osnovani ranije. I svakako, prvih nekoliko godina institut se zvao Institut za primijenjena društvena istraživanja, a onda je odlukom Upravnog vijeća 1997. preimenovan u Institut društvenih znanosti Ivo Pilar. Zašto je Ivo Pilar uzet u obzir? Ivo Pilar je hrvatski geopolitičar, vrlo istaknuti pisac, pravnik zapravo po struci, iz prve polovice 19. stoljeća, čovjek širokih interesa. On je među ostalim bio i prvi predsjednik vegetarskog društva u Zagrebu, bio je aktivan i u sociološkom društvu, bio je vrlo važni javni djelatnik, i među njegovim knjigama i raspravama koje je napisao jest Južnoslavensko pitanje. Južnoslavensko pitanje je i danas vrlo aktualna knjiga, jer se u njemu analizira hrvatska, srpska povijest, bosanska povijest, međusobna sučeljavanja i međusobni dodiri, onda kad je bilo suradnje i kad nije bilo, i da kako analizira se
problem hrvatsko-srpskog jedinstva i svih onih elemenata koji su vodili u prvu jugoslavensku državu, a to je djelo tiskano u proljeće 1918. u Beču, u jesen te godine nastala južnoslavenska država. Na njemačkom jeziku. Na njemačkom jeziku. I evo, prošlo je više od 100 godina, mi ni danas nemamo ozbiljnog hrvatskog prijevoda te knjige, jer je prijevod koji je nastao u doba nezavisne države Hrvatske parcijalan, ponegdje vrlo slobodan, što se tiče njemačkog izvornika i dakako prilagođen tadašnjoj situaciji. Taj je prijevod 90-ih zapravo pretiskan i još uvijek nema jednog ozbiljnog prijevoda te knjige na način da vi možete provjeriti svaku riječ, a institut radi na tome. I planiramo za sljedeću godinu pripremiti napokon jedno autentično hrvatsko izdanje Ive Pilara južnoslavenskog pitanja sa uvodnom studijom u kojoj će sve što treba biti objašnjeno i sa provjerenom svakom njemačkom riječi što ona znači i na koji način je nju najbolje prevesti na suvremeni hrvatski jezik da to bude funkcionalno i utemeljeno. Ivo Pilar je u toj svojoj knjizi koju sam čitao, dakle u tom obliku i toj formi, dakle korijenskog pretiska, onaj pripreme strahovito veliki značaj dao upravo razvoju srpsko-hrvatskih odnosa na područjima Bosne i Hercegovine, smatrajući to strateškim pitanjem, zapravo gdje će se prelamati interesi dvije državnosti. Meni je drago da ste u svom, dakle, uvodnim riječima rekli, naglasili da pogotovo dolazi do ubrzavanja, ajde da ne kažemo zaoštravanja tih odnosa u trenucima kada dolazi do sazrijevanja, konstituiranja nacija s jedne strane srpske i hrvatske. Koliko je prednost, ako isključimo brojnost naroda u datom trenutku, koliko je prednost pa čak i imperijalne pretenzije koje su se pokazale kroz cijelo 20. stoljeće srpskom narodu bila zapravo to što su imali praktično prije samostalnu državu, dakle u okviru, dakle, postojeće konstelacije odnosa u 19. i početku 20. stoljeća. Je li to bila presudna prednost, je li se odatle razvio taj imperijalni odnos prema hrvatskim životnim prostorima ili je to zadire dublje u samu povijest odnosu pravoslavlja prema katoličkim prostorima? Pa ima to dakako svoje i starije korijene, ali zapravo u 19. stoljeću kada postupno iz Osmanskog turskog carstva izrasta moderna srpska država, ona se do druge polovice 19. stoljeća, do Berlinskog kongresa 1878. kada dobiva međunarodno priznanje, jasno situira i u međunarodnom pravnom poretku. Dakle, ona postaje subjekt međunarodnog prava, neovisno o tome koje je tada područje obuhvaćala. Tada u njezinom sastavu nije bilo ni Vojvodine, ni Sandžaka, ni nekih drugih, dakle, prostora, ali je ona postala subjekt međunarodnog prava, postala je dionikom međunarodnog sustava i mogla je samostalno, najvećim dijelom, jel te, voditi i kreirati svoju unutarnju i vanjsku politiku. Hrvatska je u isto vrijeme dio Austro-Ugarske monarhije, u kojoj ima pokrajinsku autonomiju s obilježjima državnosti, ali u kojoj ne može samostalno odlučivati niti o vlastitim financijama, niti o gospodarskom razvoju, izuzev nešto kulturoloških, obrazovnih i sličnih poslova, vjerskih, primjerice ili pravosuđa, što je bio opseg hrvatske autonomije. Međutim, tu treba imati na umu i jedan paradoks. Naime, ne postavlja se uvijek u javnosti pitanje kako to da nakon 1918. kad nastaje južnoslavenska država ujedinjenjem hrvatskih, srpskih i drugih krajeva, kako to da je Hrvatska zajedno sa slovenskim krajevima razvijeniji dio te države, a nije prethodno imala državnu samostalnost, nego je bila dio Austro-Ugarske, a Srbija, koja je bila prije Prvog svjetskog rata subjekt međunarodnog prava, nije bila, odnosno zaostajala je u razvoju, i to će zapravo karakterizirati prvu i drugu jugoslavensku državu. A u čemu je problem? Ivo Pilar je u jugoslavenskom pitanju davao tome jedan nešto drugačiji odnos. On je upozoravao na snažan razvoj i poticaj, dakle, tog jednog
poljoprivrednog nekakvog elementa u tadašnjoj Srbiji, dakle, i drugo, upozoravao je na nevjerojatnu, dakle, diplomatsku aktivnost Srpske pravoslavne crkve prema Austro-Ugarskoj monarhiji u to vrijeme, dakle, prema svim evropskim prijestolnicama, dakle, vladarima i vladama. I s druge strane, na neki način je dosta kritički govorio, dakle, o nešto drugačijem odnosu, naravno i specifično zbog načina organizacije te crkve, katoličke crkve prema hrvatskom narodu koji je bio uniformno praktično potpuno katolički narod. Dakle, je li se tu može govoriti o etnogenetskim, o nekakvim kulturološkim, nekakvim ne znam nijakakvim razlozima zbog čega taj prostor koji je neposredno izišao i nastao država kao što je Srbija iz turskog, dakle, razdoblja više stoljetnog upravljanja, je li to bio razlog njihovog zaostajanja u odnosu na ove zapadne krajeve, dakle, tadašnje zajedničke kraljevine, ili je nešto drugo posrijedi, u čemu je, kako vi doživljavate to? U 19. stoljeću cjelokupni napredak i modernizacija dolazi s Europskog zapada. Iz Velike Britanije, koja je domovina industrijske revolucije, zapravo industrializacije kao fenomena. Ta se industrializacija preko Francuske i Njemačke preljeva u Srednju Europu i širi se dalje prema istočnoj i jugoistočnoj Europi. I kad gledate to kretanje napretka, odnosno novih ideja i novoga načina organizacije života, društva i gospodarstva, govorimo o stvaranju građanskog društva, onda stvari idu od Europskog zapada prema Europskom istoku. Tko je bliže zapadu, svakako do njega to prije dopire. Hrvatska je bila dio Austro-Ugarske koja je u tom, na toj putanji klatna između zapadnoevropskog središta i istočnoevropske periferije bilo između. Dakle, ona je, u njoj je bilo i elemenata zapadnoevropske modernosti i elemenata istočnoevropske periferije. Dok je Srbija, koja se izdvaja iz Osmanskog carstva i konstituira u 19. stoljeću se kao samostalna država, ona je dio duboke evropske periferije. Osmansko carstvo se nije uključivalo u zapadnoevropske modernizacijske procese, a prilagođavalo im se samo onoliko koliko je moralo. I kod Srba je stvaranje nacionalne države bila pretpostavka da se uopće počne stvarati građansko društvo, što ovdje nije bilo nužno. Ako ste vi dio jedne zajednice koja participira u razvojnim procesima, pa ako i nemate političku samostalnost, to naprosto djeluje na vas. I potkraj 19. početkom 20. stoljeća provodi se u Hrvatskoj čitav niz modernizacijskih reformi na način da se njezin razvoj prilagodi potrebama ukupne monarhije, ali naravno ne puno više od toga, jer bi onda se postavilo pitanje redefiniranja političke autonomije. Srbija je, unatoč činjenici da je bila samostalna država, imala preveliki razvojni zaostatak u odnosu prema zapadu i sama ta činjenica to nije mogla u dovoljnoj mjeri kompenzirati, tako da je i zaduživanje Srbije uoči Prvog svjetskog rata bilo znatno i sve je to dakako onda dovelo do toga da u zajedničkoj državi Beograd bude centar političke moći, a Zagreb zapravo, barem u tijekom 20. godina 20. stoljeća, centar ekonomske moći. Hoćete reći, ispričavam se, dakle, da je način konstituiranja zapravo srpske državnosti bio takav da se prvo formirala država, to ste kazali, a onda se tek pokušala stvoriti jedna, dakle, nazvaću je moderna, dakle, ta jedna pravna stečevina evropskog zapada, uključivo sa finom građanskom strukturom i klasom. A s druge strane, u Hrvatskoj već na rubovima tog zapada u okviru Austro-Ugarskog carstva postojao razvoj i građanskog sustava i klase i vrijednosti i svega ostaloga, pa tek onda se išlo iz tih polazišta u formiranje nacija. Koliko je to opredijelilo kasnije odnose u bivšoj SFRJ, dakle Kraljevini, pa onda bivšoj SFRJ, koliko danas utječe na određene percepcijske pozicije, dakle, hrvatske i srpske javnosti, hrvatske i srpske politike, vidite li u tome neku povezanost? Pa naravno da postoji povezanost. U 20. godinama 20. stoljeća, rekao sam, imate Beograd kao centar političke moći i Zagreb kao centar ekonomske moći.
To se narušava dolaskom svjetske gospodarske krize 1929. i sljedećih godina, kada je došlo do sloma hrvatskog financijskog kapitala i kada je dobar dio tih poslova u kojima je Zagreb imao vodeću ulogu zbog takvog habsburškog nasljeđa preuzeo Beograd, beogradske banke i beogradski poduzetnici. Tu se stvari počinju mijenjati, ali ne toliko da bi se narušili ustaljeni odnosi, jer će i u drugoj Jugoslaviji isto tako Hrvatska zajedno sa Slovenijom biti i ostati najrazvijeniji dio te zemlje, financirajući dobrim dijelom razvoj i istočnih dijelova zemlje i Srbije i Kosova i tako dalje, koji će unatoč toj činjenici dalje zaostajati u razvoju. Je li ta politička moć koju je u to vrijeme imao Beograd zapravo osnovica imperijalne politika Srbije i kasnije, pa i 90. godine do danas? Dakle, je li se tu može naći, dakle, s obzirom da imamo neprekidnu težnju jednog političkog centra koji je imao respektabilan udio, dakle, i u evropskim i svjetskim, dakle, metropolama, interesima i svem ostalom, je li to definira možda u značajnijoj mjeri današnje odnose Srbije i Hrvatske, Srba i Hrvata? Pa djelomično. Mislim, kad je riječ o srbijanskoj imperijalnoj politici, prije svega velikosrpskoj politici, treba opet imati na umu 19. stoljeće i zapravo dva glavna programska dokumenta, to su Načrtanije i Spis Srbi svi svuda Vuka Stefanovića Karadžića. U čemu se razlikuju? Šta su? Jesu to samo dakle, formalne ili sadržajne sličnosti te dvojice ljudi? I kako gledate? Jer dosta se drugačije, čini mi se, gleda i dosta se pojednostavljuju ta dvojica ljudi, dakle i programski i sadržajni i svakako u odnosu prema narodima na prostorima bivše Jugoslavije, odnosno na ovim prostorima. U čemu je njihova sličnost, u čemu razlika? Gledajte, razlike su znatne. Obično se pojednostavljeno smatra da je Načrtanije zapravo prva ideološka formulacija velikosrpske politike u odnosu prema hrvatskim zemljama. To baš i nije sasvim tako, s obzirom da je Ilija Garašanin bio ministar unutarnjih poslova tadašnje autonomne kneževine Srbije, koja je još uvijek formalno pod turskim suverenitetom, koja tek traži svoj životni prostor. I on, kada čitate Načrtanije, vrlo jasno navodi zemlje koje bi trebale ući u sastav proširene srpske države, a osnovno pitanje je bilo, hoće li Osmansko carstvo opstati ili će propasti? Polazište je bilo da će ono propasti i da bi umjesto njega trebala nastati srpska država. I u Načrtaniju stoji da bi ta srpska država koja će zamijeniti, naslijediti Osmansko carstvo, trebala uz Srbiju obuhvatiti Bosnu i Hercegovinu, dakle Crnu Goru, Bugarsku, Staru Srbiju, odnosno Sandžak, dio Kosova i to. I da bi ona trebala imati izlaz na more svakako, ali kod Ulcinja, dakle dolje preko Skadarskog jezera, ne preko Dalmacije. U Načrtaniju se tadašnja trojednica, Dalmacija, Hrvatska i Slavonija, gotovo i ne spominje. Vrlo malo ima nešto usput se govori o Srijemu, Bačkoj i Banatu. Srijem je tada državnopravno bio dio Hrvatske, ali Garašanin je bio duboko svjestan te osmansko-habsburške granice i on tu imperijalnu granicu ne prelazi. On nastoji ono što je u tom trenutku dio Osmanskog carstva u budućnosti zamijeniti pojmom srpstva. Tako je, srpskom državom. Tako je. Vuk Karadžić polazi od sasvim drugih pretpostavki. On polazi od filoloških kriterija, kulturoloških, i on kaže da svagdje ondje gdje žive Štokavci, da su to Srbi, a Štokavaca je bilo mnogo i među Hrvatima, kao što ih i danas ima. Danas je to ostalo Štokavica i osnova standardnog jezika. Kajkavce je pribrojio Slovencima, a jedino je Čakavce smatrao ostacima starih porfirogenetovih Hrvata iz doba doseljenja. Drugim riječima, on se nije obazirao na postojeće imperijalne granice i odnose moći, nego je on upotrijebio sasvim drugi kriterij i taj zapravo njegov Spis Srbi svi svuda jest prva jasna formulacija koja duboko zaseže i u hrvatske zemlje, odnosno u onaj prostor koji je danas dio Republike Hrvatske.
I to treba imati na umu. Mislim da upravo tu razliku, izuzetno mi je drago da ste to naglasili, u javnosti se gotovo postoji mitsko zlo načrtanije, dakle o čemu ljudi lupetaju, govore kao što na kraju krajeva često lupetaju, čak i vrlo ozbiljni ljudi pa i sudionici političkih procesa o čitavom nizu drugi puno jednako ili puno ozbiljnijih stvari, ali drago mi je da ste naglasili te stvari, pogotovo kad ste naglasili značaj te filološke pozicije, dakle Vuka Draškovića i tog jednog drugačijeg pristupa u kontekstu i današnjih rasprava o strukturi, podrijetlu i statusu hrvatskog jezika, o istom jeziku, identitetu, dakle o tim nekim stvarima, pa i svojatanju iz Beograda, čitavog niza, dakle samih temelja hrvatske kulture, počeo od, ne znam, Marina Držića, Ruđera Boškovića i svega ostalo, to svako malo probijaju javnost, te neke stvari, to nisu samo priče, dakle, kavanskog tipa, nego iz samih institucija. Koliko I još jedna me stvar jako zanima i molim vas dajte da se osvrnemo, tu ćemo napraviti jednu digresiju. Danas u hrvatskoj javnosti sa tog desnog spektra, prilično iskreno neukog u čitavom nizu stvari, stalno se polemizira o tome o podrijetlu Srba u Hrvatskoj. Dakle, njihovom vlaškom podrijetlu, te oni su Vlasi, oni su ovakvi, oni su onakvi. Dakle, o toj autokefalnosti, dakle, Srpske pravoslavne crkve, o odnosu Pećke patrijaršije prema proboju zapravo pod otomanskim krilom Srpske pravoslavne crkve prema zapadnim granicama, granici ove Austrije, prvo Mletačke države, onda kasnije Austro-Ugarske monarhije. Ko su zapravo današnji Srbi u Hrvatskoj? Ko su općenito Srbi? Dakle, i kakve veze Vlasi s tim imaju? Gdje u povijesti vidite, ima li neko izvorište gdje se može nešto jasnije o tome reći? Kada su krenula turska osvajanja u jugoistočnoj Europi, dakle to je kasno 15. i 16. stoljeće, onda Turci dakako osvajaju balkanske zemlje, Grčku, Srbiju, Bugarsku, Bosnu i dolaze na granice tadašnjeg Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva, gdje će se njihova plima u konačnici zaustaviti, ali na način da će osvojiti trećinu povijesne Ugarske i da će zauzeti znatan dio hrvatskih krajeva, Slavoniju, današnju kontinentalnu Dalmaciju, Liku i tako dalje. I tu će se zaustaviti, Ugarsko-Hrvatsko kraljevstvo će se slomiti i Hrvati i Mađari će ući u zajednicu s Habsburgovcima i tako nastaje Habsburgska monarhija, kasnije od 19. stoljeća Austro-Ugarska. Takav geostrateški poremećaj je dakako izazvao velike migracijske procese. I iz hrvatskih krajeva je mnogo stanovništva iselilo. Dobar dio današnjih gradišćanskih Hrvata su potomci tih bjegunaca iz ugroženih hrvatskih krajeva u 16. stoljeću, a istovremeno turska su osvajanja pokrenula i migrantski val iz jugoistočne Europe, iz dominantno pravoslavne ekumene, i ti ljudi dolaze što spontano, što organizirano u hrvatske krajeve, gdje ih austrijske vlasti, stvarajući vojnu krajinu kao bedem koji treba zaustaviti plimu turske ekspanzije, prihvaćaju i naseljavaju pod uvjetom da sudjeluju u obrani od Turaka. Ali koriste ih i Turci. Vrlo često, dok je glavnina turske vojske zauzeta primjerice prodorom prema Slavoniji i Ugarskoj, u ostalim hrvatskim krajevima martološke čete sastavljene od vlaških podanika sultana upadaju, pljačkaju, pustoše te krajeve, rastjeruju stanovništvo, stvaraju nemir i nesigurnost i na taj način stvaraju pretpostavke da onda turska vlast kroz neko vrijeme jednostavno dotični prostor opustošen i devastiran pridruži Osmanskom carstvu i formalno. I tu onda među tim doseljenicima dolaze velike skupine koje izvori tijekom 16. i zapravo većim dijelom 17. stoljeća najčešće zovu Vlasima. Ima među njima i Srba iz srednjovjekovne Srbije, jer se oni ponekad u izvorima spominju kao Servi ili Rascijani, dakle Srbi ili Rašani. I jedna od prvih migrantskih skupina koja dolazi u hrvatske zemlje još 1530. godina je upravo ta srpska ili rašanska skupina koja dolazi na Žumberak pod tim imenom, dakle Servi Seu Rascijani,
I Ferdinand, tadašnji kralj, Habsburgovac im daje tamo, naseljuje ih, daje im zemlju pod uvjetom da sudjeluju u obrani od Osmanlija i sa njihovim naseljavanjem Žumberak, koji je do 16. stoljeća dio Kranjske, danas bismo rekli Slovenije, državnopravno ulazi u hrvatski povijesni prostor. Međutim, to je bila jedna, rekao bih, izolirana skupina u odnosu na veliku masu doseljenika tijekom 17. stoljeća koji dolaze pod vlaškim imenom. A Vlasi, to su najvećim dijelom zapravo, riječ je o predslavenskom stanovništvu, dakle onome iz antičkog rimskog razdoblja, Japodima, ostalim Ilirima, Tračanima i drugima, koji nakon propasti Rimskog carstva i nakon velike seobe i dolaska i Srba i Hrvata i drugih ratničkih skupina nisu nestali. Ispričavam se, sjećam se, dosta mi je ovako upečatljivo bilo u južnoslavenskom pitanju Ivo Pilar bave se etnogenezom, dakle, i stvarajući čak jednu razliku u ponašanju cijeli skupina u okviru tadašnjeg srpskog naroda i danas, govori o brutalnosti tih jednih skupina, dakle, zbog njihovog nomadskog podrijetla, te etnogeneze, načina života, svega ostaloga, jer su živjeli, dakle, praktično ne nekakvim... živjeli su bitno drugačijim životom od tadašnjih starosjedilaca gdje su dolazili. I zbog toga su i razvijali jednu, kako on kaže, tamo čini mi se vučiju narav, vrlo su brutalni bili u osvajanjima, u pljačkama, u radu. Je li danas, recimo, kad se s puno ljudi sam razgovarao, dakle, u ratovima, u odnosima prema žrtvama, zarobljenicima, u vojnom djelovanju, dakle, i kasnije, pa čak i suvremene srpske vojske, dakle, u nedavnom domovinskom ratu, mi smo svjedočili nezamislivoj brutalnosti. Ima li to neke veze s etnogenezom o kojoj govori Ivo Pilar u svojoj knjizi? Pa gledajte, svakako da ima. Dakle, Vlasi su nomadski stočari. Vrlo pokretljivi, vični u oružju, za razliku od zemljoradnika koji su vezani za zemlju, koji su statični, koji su posve drugačije naravi. Jel te, tijekom jednog dugog razdoblja oblikuje se specifičan mentalitet. Vi i u hrvatskim zemljama u srednjem vijeku, kao i u Srbiji, imate Vlahe. U hrvatskim zemljama oni ulaze u katoličku ekumenu, dakle ti potomci predslavenskog stanovništva, a u Srbiji u pravoslavno. Ali se razlikuju kao nomadski stočari od ostalih zemljoradnika i u Hrvatskoj i u tadašnjoj srednjovjekovnoj Srbiji od ostalog stanovništva. Možda najbolji primjer je Dušanov zakonik. Dakle, pravni spomenik, temeljni pravni spomenik srednjovjekovne Srbije iz 14. stoljeća, kada je ona bila na vrhuncu svoje moći, jer je Dušan... složen preko 200 i nešto članaka, ili tako imao... Tako je, Dušan se proglasio carem ne samo Srba, nego i Grka, i imao je ambiciju zamijeniti Bizansko carstvo srpskim. I donio je taj zakonik u kojem se Srbi razlikuju od Vlaha. Oko toga je bilo, naravno, u znanosti dosta sporenja, jer je bila vrlo utjecajna ona struja koja je smatrala da je tu riječ o socijalnom statusu. Dakle, i Vlasi su zapravo Srbi, ali oni koji se bave stočarstvom. Međutim, kada se pažljivije analizira i Dušanov zakonik i neki drugi propis iz tog vremena koji eksplicitno Srbima zabranjuju da se žene sa Vlasima. Pa da, ženitba je bila zabranjena s tim. Jer ako su Srbi jedni i drugi, zašto bi im se zabranila ženitba samo zato što se ovi drugi bave nomadskim stočarstvom? Prema tome radilo se i o različitoj etničkoj pripadnosti, a druga je stvar što je onda u 19. stoljeću, kad se stvaraju moderne nacije, i Hrvatska i Srpska i ostale, onda one onda apsorbiraju te različite skupine, pa tako Vlasi postaju Srbi, a Bunjevci postaju Hrvati, barem oni koji su došli u hrvatske krajeve. Isto tako u to vrijeme i često puta se u izvorima spominju, nazivaju kao katolički Vlasi, jer su se od Vlaha razlikovali više po vjeri nego po načinu života. Koliko može li se dovesti u vezu zapravo prodor pravoslavne crkve, dakle, i razvoj tog nekakvog prvo pravoslavlja, svetoslavlja, a onda kasnije i političkog srpstva prema zapadu na samu obalu Jadrana, osmanskim utjecajem?
Koliko tu veze ima ta jedna pozicija, recimo Pećke patrijaršije, recimo odnos iz 1550 i ne znam koje godine, kada je Mehmet Paša Sokolović bio, dakle, podrijetlom iz Bosne i Hercegovine, odnosno iz Bosne, onaj bio veliki vezir, a njegov brat, rođeni Makarije, je bio Pećki patrijarh. Ima li to nekakve veze sa mogućim potencijalnim razvojem današnjih odnosa na području Tigrove kože, dakle, jugoistočne Europe, gdje imate izuzetno integrirano, izmiješano pravoslavlje s islamom, svetoslavlje sa islamom, dakle, na područjima bivše Jugoslavije, sa aktualnim prijeporima u Makedoniji, dakle, i s islamske i sa svetoslavske strane, u Crnoj Gori, čemu svjedočimo danas, u Bosni i Hercegovini, dakle, u Hrvatskoj, i sa rješavanjem nacionalnih pitanja i Srba i Hrvata, jer očito još nisu riješeni, pogotovo na prostorima Bosne i Hercegovine. Upravo tako. Pećka patrijaršija, koja postoji od 1557. do 1766. odigraće u okviru Osmanskog carstva onu ulogu koju bi zapravo trebala odigrati srpska država, ali srpska država ne postoji. Jer carstvo Dušana Silnog i njegovih nasljednika je nestalo pod osmanskim udarcima. I Srpska crkva, koju je zapravo još u 1219. godine uspostavio Rastko Nemanjić, poznatiji kao Sveti Sava, iskoristivši privremeni slom Bizantskog carstva, činjenicu da su križari Zapadne Europe osvojili Carigrad i uspostavili Latinsko carstvo na nekoliko desetljeća, a patrijarh se sklonio u Nikeju, on je otišao, on je isposlovao dozvolu da može konstituirati samostalnu pravoslavnu crkvu. Ona doživljava jasno svoj vrhunac onda kada i srednjovjekovna Srbija, kad se Dušan proglašava carom, onda se dakako i to konstituira kao patrijaršija. Kada Srbija pada pod vlast Turaka, onda pravoslavni manastiri zapravo postaju ne samo središte vjere i kulture, nego i središte narodno-političkog rada, u kojem su osmanske vlasti vidjele mogućnost da ga instrumentaliziraju za svoje svrhe. Zašto? Zato što je zapravo ta pravoslavna hijerarhija živjela na području Osmanskog carstva i nije, za razliku od katoličke, priznavala poglavara izvan Osmanskog carstva. I veliki vezir, dakle, Mehmed Paša Sokolović je zaslužan među ostalim da se uspostavila Pećka patrijaršija pod osmanskim nadzorom, da je Makarije Sokolović, njegov brat, postao patrijarh, poglavar te Pećke patrijaršije, koja je sada obuhvatila zapravo cijelo područje jugoistočne Europe pod osmanskom vlašću. Njezino se jurisdikcijsko područje protegnulo do hrvatskih krajeva, do Ugarske, do Budima, sve ondje dokle je Turčin došao sa sabljom, jel te? E, i tu je onda zapravo ta crkva počela djelovati na način da je zapravo kompenzirala srpsku državu i vrhunac je bio sa Arsenijem III. Čarnojevićem, koji će u trenutku kad je nakon zadnje opsade Beča Austrija krenula u silni protunapad, vojska je prodrla čak do Kosova, tada se oslobađaju Slavonija, Lika, kontinentalna Dalmacija i tako dalje, on je na trenutak pomislio da je Osmanskom carstvu došao kraj pa je pristao uz Austriju. Međutim, ratna sreća se okrenula u korist Turaka, Austrijanci se povlače i onda se preko 30.000 obitelji srpskih iz Kosova i tih krajeva povlači zajedno s njim u Srijem i Banat i time pravoslavna hijerarhija dolazi u Hrvatsku i dobiva od Leopolda, tadašnjega vladara, povlasticu slobodnog raspolaganja svim crkvama istočnog obreda u Hrvatskoj i uopće u Habsburškoj monarhiji. To u situaciji kad već desetljećima u Marči postoji vladika koji priznaje jedinstvo sa katoličkom crkvom. Izuzetno mi je bitno da ste to rekli. To smo jednom ovako razgovarali, ne znam koji je povod bio. Jer to su stvari koje se jako zanemaruju i koje danas u današnjoj koncepciji, dakle, rješavanja čitavog niza nacionalnih pitanja ljudi često zanemaruju.
pogotovo što se polazi od recimo tih sukoba koliko god bili krvavi, recimo Srebrenica u Bosni i Hercegovini, što se god događalo, dakle što se pokušavaju strateški odnosi usidriti na određene političke povijesne događaje jednog taktičkog značaja u odnosu na taj koncept razvoja povijesni, pa se recimo onda pokušava odnosi današnjih Srba i Hrvata cementirati na 41. godinu, naravno s pobjedničkih pozicija 45. godine. Zanemaruje se razvoj odnosa od 18. godine, prije 18. godine, i zanemaruje se odnos pa i kohabitacija tih, dakle, islamsko-pravoslavnih elemenata u tom jednoj cijeloj strukturi, a sva ta pitanja, sve te silnice zapravo odlučivaće o tome kakav će status imati hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Je li hrvatska politika dovoljno svjesna zapravo danas, iskreno u globalu govorim, ne govorimo pojedinačno ni u kome, o globalu, imamo li dovoljno svijesti u zemlji o tome da su rješenja koja nas očekuju, koja će biti nužna, nužno moraju biti utemeljena na saznanjima, na onom principu historije est magistra vitae. Pa svakako bi trebala biti. Koliko vas pitaju za mišljenje, onaj vas, čitav niz kolega povjesničara, institut Ivo Pilar, jer mislio sam zapravo na negdje jedan dio ove emisije odvojiti i na značaj ulogu instituta u ne samo provjeravanjima javnog mnijenja i svega ostalog, međutim radije ćemo ostati na ovim pitanjima, eventualno se osvrnuti na taj dio stvari, jer doćemo onda drugi ćemo put imati emisiju koju ćemo posvetiti to. Koliko vas pitaju, jer kad se donose državne odluke, nisam siguran da se one smiju donositi u klubovima zastupnika, u administraciji ovdje ili onda u okviru jedne političke skupine koja tu i tamo načuje neke stvari, a nisam siguran zapravo poznajući te ljude koliko znaju ove stvari. Koliko često vas državne politike ili pozicijske i opozicijske pitaju za stav, za mišljenje, za istraživanje, za određene stvari? Pa gledajte, ne može se reći da različitih upita i zahtjeva nema, ali daleko je to ispod onoga što bi možda trebalo biti. A kad ste spomenuli javno mijenje i to, mislim, naravno možemo i kasnije, ali spomenuo bi kao primjer. U institutu je to bio prije 20 godina, kad sam ja u institutu počeo raditi, važan segment djelovanja instituta na način da se javno mijenje propituje prema znanstvenoj metodologiji. Onda se naravno s vremenom dogodilo da su neki ljudi otišli u mirovinu, neki su otišli iz instituta, pojavile su se različite privatne agencije, konkurencija na tržištu i taj je segment pomalo zamro. I banalizirao se standard sa tim privatnim agencijama, Ipsos recimo i cijeli, ja neću tu skrivati, jasna je stvar, jer sam bio sudionik tih ispitivanja, da je to metodologija koja blago rečeno nije znanstvene naravi. Pa gledajte, ovi izbori ovoga ljeta su pokazali neke stvari. Dakle, tjednima je tijekom predizborne kampanje u javnosti su figurirali određeni rezultati tih izbora. Kad su izbori prošli, rezultat je zapravo ispao potpuno suprotan. E sad, naravno, ne dovodim ja u pitanje profesionalnost tih agencija i njihov isto tako utemeljen metodološki pristup, ali postavlja se onda pitanje gdje je problem i da li bismo se mi ipak trebali nakon takvih i sličnih iskustava okrenuti znanosti koja će pokušati istraživati javno mijenje po znanstvenoj metodologiji, neovisno naručitelju. Tako je. Time naravno ne kažem i ne želim reći da ovi drugi rade prema naručbi, ali nešto tu neštima. Nešto neštima i trebalo bi točno... To i to i tako služi u manipulativne svrhe, dakle u javnosti. Trebalo bi vidjeti što tu neštima i što treba popraviti u metodologiji i pristupu kako tih agencija, jer one ravnopravno djeluju na tržištu, tako naravno i postaviti pitanje što onda javni instituti, koji su znanstvene jedinice par excellence, mogu tu pripomoći da ta procjena bude pouzdanija. Ja koliko znam, vi ste jedan od rijetkih ljudi, dakle iz tih pozicija, dakle rukovoditelja instituta, inače koji tu i tamo se pojavi u javnosti, ali ne bježite od javnosti, ne bježite od otvorenog razgovora o čitavom nizu pitanja. Kad ovo govorim, zašto je važno da smo povezali, dakle, to istraživanje društveno-političkih procesa u zemlji, medijskih procesa, da bi se izbjegla manipulativna okolo. Evo zašto. Mi sad govorimo o uzrocima, povijesnim uzrocima hrvatsko-srpskih odnosa danas. Danas dominira stereotip
srpsko-hrvatske trgovačke koalicije. Imate jedno Pupovca, imate jednu Planinu koja kao upravlja Hrvatskom, imate s druge strane hrvatsku nemoćnu politiku. Takva je percepcija u javnosti. Imate i druge politike koje zapravo to osporavaju ili podupiru na ovaj ili onaj način. Rijetko će ko, i tu se koriste onda medijske mogućnosti, potencijali u tim ratovima taktičke prirode u koje se zapravo ne zadire ispod površine. S druge strane, postoje institucije, postoji znanje, postoje povijesne činjenice, uzroci i posljedice koje se zanemaruju. Ne bi li tu trebala, upravo to, zato govorim, doći do snažnije integracije državnih politika s jedne strane znanja instituta koje narod, nacija plaća iz proračuna, dakle preko ove ili one forme, i što je najbitnije, medija. Medija, jer vi ćete spriječiti divljaštvo i manipulaciju medijima svojim znanjem. Dakle, međutim, ako je meni samo za posao kojim se ja bavim omogućeno da imam dakle egzibicioniste, dnevno taktičke političare i te ljude, onda ćemo doći u poziciju da se zapravo banaliziraju hrvatsko-srpski odnosi. Kako to riješiti? Pa gledajte, kad ste rekli da se ne bježi od javnosti, naravno, ne bježimo je od javnosti, ali nije niti cilj da vi svaki dan budete na televiziji ili u novinama ili negdje drugdje, jer onda ne stignete ozbiljno raditi istraživački posao koji trebate raditi kao pripadnik znanstvene zajednice. Konkretno u povijesti, jer sam povjesničar, da biste nešto mogli suvislo kazati, morate mjesece provesti u arhivu, istražiti, provjeriti, napisati o tome radove i onda tek nešto govoriti. I naravno da to onda ne ostaje, imate dilemu, dakle, ili ćete često biti u javnosti, a danas je pluralizam medijski takav da to nije problem, pa ćete onda zanemariti istraživački rad i postati stručnjak opće prakse, ili ćete reducirati javni nastup gledajući da ipak nešto istražite i da ti rezultati budu mjerljivi. I doista, I zato mnogi znanstvenici, povjesničari i drugi nisu toliko prisutni u javnosti koliko bi možda javnost očekivala. Jer naprosto ne možete to sve stići ako hoćete profesionalno obaviti zadaću. Odnosno onaj posao koji primarno radite. I postoje, samo jednu rečenicu, dakle, postoje čitave knjige u kojima su svi društveni fenomeni koji opterećuju našu stvarnost prilično jasno secirani. Samo je pitanje tko te knjige čita i koliko ih uzima u obzir. Može li se, profesore, ostvariti ta integracija, dakle, ipak neke akademske zajednice, medija, opće javnosti, dakle, na određeni način kulture, dijaloga u zemlji, bez nekakvog inputa, nekakvog signala politike, ovakve ili onakve? Je li to moguće napraviti? Ja mislim da nije. Države ne postoje samo da bi promatrale stvari, nego da bi utjecale na jedan izravan, dakle ne totalitarni naravno, nego demokratski način, potičući, stimulirajući logistički ovako i onako, dakle određena gibanja. Imate li dojam da u Hrvatskoj nemamo dovoljno zapravo takvog inputa, barem kad su prevladavajuće stvari u pitanju? Odnosno procesi u zemlji. Pa moglo bi se tako reći, jer mislim kada pogledate sve moguće procese u javnosti i kad znate što se zapravo u znanosti radi, na koji se način radi, onda vidite tu jednu diskrepanciju koja se javlja oko toga. Ponavljam, s jedne strane znanost odrađuje istraživačke poslove, jel te, sukladno prioritetima institucija i pojedinaca koji u njima rade. S druge strane, pitanje je koliko se to u javnom spektru konzumira, koliko su ti rezultati uopće u javnosti prisutni, koliko je javnost za njima teži, a s druge strane, činjenica je da su javni instituti u Republici Hrvatskoj, zato se tako i zovu, javni instituti, njihov osnivač je Republika Hrvatska, država, Ministarstvo znanosti je izravno nadređeno. Prema tome, ako su to osnivači i ako su to dobrim dijelom u našoj stvarnosti i financijeri institutskog rada, onda oni imaju i određena očekivanja i određene narudžbe. E sad, primjerice, kad je riječ o znanstvenim projektima, jer instituti počivaju na projektnom radu, onda imate Hrvatsku zakladu za znanost koja je nominalno odvojena od Ministarstva znanosti i samostalno raspisuje natječaje za znanstvene projekte. I imate dakako europske i tržišne projekte gdje se instituti također mogu natjecati na natječajima i dobivati te
projekte. Kad sam ja počeo raditi u institutu prije 20 godina, bili su to projekti koje izravno financiralo Ministarstvo znanosti i imali su dakako vijek trajanja 4-5 godina koliko li, i nakon toga ste morali isporučiti neki rezultat. Jel te? To je isto sada samo kroz Zakladu za znanost. Dakle, nije izravna narudžba od ministarstva, a Zaklada za znanost raspisuje natječaj i sad se znanstvenici u institutu, iz instituta, svih govorim i sa sveučilišta, jave na te natječaje, pa sad ko napravi bolji projektni prijedlog, taj prođe. A koliko projekata, barem ovako ne tražim naravno točan broj, jer ne vjerujem da ga i možete imati s obzirom na disperziju različitih instituta i dakle i znanstvenih interesa koji se bavi tim srpsko-hrvatskim pitanjima, koliko projekata ima na tom području, koliko je tu napravljeno znanstvenog iskoraka, dakle, zašto to pitam? Na definiciji tih odnosa, uzročno-posljedičnim odnosima, dakle, kroz povijest. To pitam zbog toga što svako malo u Hrvatskoj imamo, to su moji, neki od njih su mi i prijatelji, dakle, imamo proboje u javnosti podataka o tome šta je Igor Vukić otkrio, šta je otkrio Roman Leljak, šta je uradio ovaj ili onaj, i na tome se pravi jedna nacionalna paradigma, s druge strane to se nameće i imam osjećaj čak prepušta na tom jednom desnom nacionalnom spektru kao nekakva bitka za istinu o Hrvatskoj. S druge strane, tome se suprotstavio jedan dio organiziranih, dakle, akademskih struktura, prvenstveno sa vašeg bivšeg filozofskog fakulteta, dakle, s političkih znanosti, ljudi koji su često u javnosti gdje se i znanost pomalo primjenjuje na aktivistički način. Koliko je tu hrvatska znanost spremna odgovoriti na povijesne teme, na tome što se stvarno dogodilo, dakle, u tom razdoblju, prvoj polovici 20. stoljeća, zašto? Imamo osjećaj da smo pogrešno fokusirani, pa se pritiska na priču o Jasenovcu, koju je hrvatski narod dobrim dijelom zbog čitavog niza argumenata sumnja. S druge strane se, dakle, i na taj se način gubi taj povijesni kontekst. S druge strane se danas sa političkih pozicija i Pupovca i Srpstva u Hrvatskoj i Srbije, dakle, pokušavaju odnosi cementirati na 41. godinu, 45. kao da se 90. i 95. ništa nije dogodilo i kao da se, ako se nastave stvari, neće događati ništa novo. Koliko u tom pravcu hrvatska znanost treba udariti šakom u stol, dakle, počev od vašeg instituta do čitavog niza instituta i reći dosta, idemo znanstveno provjeriti određene stvari, nametnuti to kao javnu paradigmu kako bi kreirali političku klimu u zemlji. Gledajte, za to su svakako potrebni znanstveni projekti. Ali znanstveni projekti kojima će onda to biti istraživački cilj, gdje će se okupiti tim znanstvenika koji imaju najbolje reference da se s time bave, i akademski status i sve ostalo što uz to ide, što mnogi, dakle, od ovih koje ste nabrojili, nemaju. I onda to naravno mora imati financijsku podlogu. Jer vi ne možete provoditi istraživanja za različite teme ako morate ići na teren, ako morate ići u arhive po Hrvatskoj, da ne govorimo o inozemstvu i tako dalje, bez odgovarajuće financijske podloge. Ali onda postoji jedan ozbiljan, seriozan znanstveni pristup gdje se sve činjenice provjeravaju i gdje onda to ima institucijski pečat. Gdje to postaje na temelju toga zapravo međunarodna znanstvena stečevina, gdje mi često imamo problema. Jedna je stvar kad nešto objavi neki zaljubljenik u prošlost, kojeg to, eto, iz privatnih razloga interesira, koji puta nema ovu formalnu akademsku, dakle, biografiju, a druga je stvar kad nešto napravi javni znanstveni institut. Kad nešto objavi Hrvatski institut za povijest, onda je to itekako temeljito provjereno. Isto tako i u Pilarovim istraživanjima, dakle, instituta Ivo Pilar, te se stvari temeljito provjeravaju. I onda vi sa tim rezultatima izađete u javnost i to onda ima jedno svoje uporište kojem se ne može tako lako prigovoriti. Ali to onda nije senzacionalizam, to onda nije nekakva priča koja se ispriča za jedno poslijepodne, nego je to rezultat jednog serioznog rada. I izlaz iz ovih mučnih rasprava u javnosti, gdje se zapravo uvijek vrtimo, rekao bih slikovito, kao mačak oko vruće kaše, bi bio takav pristup.
da institut ili skupina instituta dobije jedan projekt u kojem će ciljano se istraživati to i to, onako kako se može istraživati, jer treba tu uzeti u obzir i još jedan aspekt, pogotovo za neke od ovih tema koje ste dotaknuli. Ima arhivske građe koja je samo djelomično dostupna hrvatskim istraživačima. Mislim na gradivo u Beogradu i tako dalje. E, to je onda i nešto gdje bi sama država trebala pripomoći da se u nekakvom međudržavnom odnosu omogući pristup nekim fondovima u nekim zemljama u koje se ne dolazi lako. Ja se nadam, vrijeme nam je prošlo, ja se nadam da će ovu vašu zadnju rečenicu, da će država, da će javnost, nacija prepoznati te poruke. Željko, hvala vam na razgovoru. Profesore, hvala vam na razgovoru. Hvala lijepo. Nadam se da ćete i u drugim emisijama promovirati isti razuman znanstveni pristup, a mi u Budnici, poštovani gledatelji, hoćemo. Do četvrtka u 20 sati u Budnici ponovo se vidimo. Hvala vam najljepša i ugodno večer svima.